Ja tebe, Pažanin, vidim u ovom šovu, dakle, ti si tu toliko na mjestu kao ja na olimpijadi da predstavljam Hrvatsku preciznom streljaštvu. Otprilike smo tu negdje. Fenomenalno. Ne znam. Tu nema pametnih riječi. Tu ima riječi koliko tvojih točnih tonova. Toga nema. Toga nema. Ali, dakle, samo ću za kraj nešto reći. Zbog struke, jer će nas sutra sve kolege koje nas poznaju, ako ti damo više bodove, će nas napast. Pa mi ćemo se morati držati niskih ocjena.